Prije mjesec dana pazinska tvrtka za proizvodnju i distribuciju pekarskih i slastičarskih proizvoda Reginex postavila je svoja prva dva aparata za prodaju kruha. To su ujedno i prvi samoposlužni automati u Hrvatskoj na kojemu se može kupiti svježi pekarski proizvod. Ideja Panisima je bila približiti se stanovnicima, približiti se domovima. Normalno potaknuta je jednim dijelom i cijelom ovom situacijom koronavirusa i pandemije. Panisimo automati pune se dva puta dnevno, te tako vam omogućavaju svježu Reginexovu namirnicu, bio to kruh ili neka slastica. Svako jutro se automati pune sa svježim kruhom koji je pečen tu večer, odnosno to jutro. Popodne se nadopunjuje opet sa svježim kruhom i sljedeće jutro kod punjenja se kruh koji nije prodan se vadi van. Za sada se takozvani kruhomati mogu pronaći na dva mjesta, na autobusnom kolodvoru u Pazinu kod Nebodera i u novom naselju u Pazinu. Ali postoji i plan za dalje. Planovi u budućnosti su normalno proširiti se, doći u druge gradove Istre. Trenutno radimo na traženju novih lokacija, naručili smo nove automate i idemo dalje.